Poštovani gledatelji Dubrovačke televizije, dobar večer vam u novom izdanju sportske emisije Time Out. Večeras tema nogomet, tema treća hrvatska nogometna liga skupina Jug. Stiže nam u goste jesenski prvak, nogometni klub Jadran Luka Ploče, o čemu ćemo nešto kasnije. Ali fokus emisije, to jest početak sami o Facebook stranici treće hrvatske nogometne lige, koja nije samo prepoznata u Dubrovniku, Dalmaciji, nego već u cijeloj Hrvatskoj. Ima trenutno oko 24.000 pratitelja, što je sigurno, evo kad čujete samo taj podatak, izuzetno zanimljiva stvar. Sa mnom u studiju, i to prvi put javno, osnivač i urednik stranice Ivica Jakelić, večeras iz Šibenika, ravno studio Dubrovačke televizije. Dobar večer. Dobar večer vama i vašim gledateljima. Hvala na pozivu. Kako ste rekli prvi put. Da, nije bilo teško doći. Ma nije kad. Nogomet je u krvi, ne može se. Da, nogomet ide se i na utakmice i dalje, pa nije problem. Kad pogledamo stranicu, ako se ne varam, zapisao sam taj podatak, osnovana je davne 2010. godine. Je. Punih 10 godina, točnije 23. veljače. Je, je točno desetljeće i više iza nas. Osnovana je s ciljem da se zaljubljenici u taj amaterski nogomet, tu treću ligu, okupe na jednom mjestu. Prvotna misao je bila da se tu okupi nekih 300-400 ljudi. Kad to nakon par dana naraslo na 1000-2000, ali s početka to je bilo bavljenje ono čisto amaterski, ajmo reći. Znači, bilo je najava kola, parovi, iza rezultati i to je to. Možda je u komentarima neko stavlja, ali opet je bilo bolje nego ja sam tada te 2010. rezultate ostalih utakmica koje smo zanimali, tek sutradan sad znao. Ono. Što mi je bilo, da, bilo je izuzetno teško tada voditi općenito Facebook stranice, pogotovo treću ligu. Ajde da pričamo o prvoj nogometnoj ligi, pa i nekako. Da, je, sama ta pomisao treća liga, ono, nekog će odbiti i ovo i ono da je prva, to samo ulazi zbog tih par velikih, znači, klubova Hajduka, Dinama, uče samo radi toga, pa je on njima lakše skupiti, znači, treća liga. Ali negdje tamo 2013. 14. znači, to se počelo malo, diga sam za jedan nivo, jer došli su u ligu Šibenik, Imotski, Solin, i od tada ta stranica raste, evo došli smo do skoro 24.000 ljudi. Da, u 10 godina. Ali zapravo ovako kad se čovjek, kad vidi koliko zapravo imate pratitelja i svega, koliko vam vremenski oduzima samo vođenje? Evo, nećemo gledati subotu, kad su utakmice najviše i nedjelje. Pa oduzme, mogu reći dosta vremena oduzme, ali eto, pomogne me mobitel, dosta pomognu ljudi, mi slubova pomažu, ali dosta, sad to smo odigli, smo, to jest ja govorim u množini, jer smatram jedan je čovjek na da, jedan je, ja sam ovih govorim u množini, jer dosta meni tu ljudi pomogne na ovaj i na onaj način, ali uzme sigurno subotom, što ste rekli, to je skoro cijeli dan sam ja u oko utakmica, od ranog jutra neke najave do stavljanja parova, pa zapisnika, pa utakmice, pa iza sve što je bilo toga dana, tako da sam cijeli dan u tome, ali ove dane priko tjedna to je sigurno u prosjeku 2-3 sata sigurno. Ali eto, šta, kad nešto voliš, nije teško. Koliko ste vi zapravo u nogomet? Evo da gledatelji saznam ipak nešto malo više o vama. Imate čak i obitelj, ako se ne varam, djecu. Da. Znači, uz to nije sigurno lako, pogotovo kad se radi na ovakav način. Pa nije nogomet. Nogomet mi je ono sport broj jedan i u mojoj obitelji od uvijek. Znači, tako da mi ništa, i od uvijek voli nogomet, pratim ga. Bilo ovako, bilo onako, i sad pogotovo kad sam tu strancu pokrenja, dosta ljudi sam upoznat tih iz klubova sad, tako da mi je ono nogomet, s njim se budim, s njim idem leći. Spomenuli ste baš da vam dosta ljudi pomaže iz klubova za sve informacije. Međutim, pronašao sam baš u pripremi emisije jedan vaš razgovor gdje ste rekli kako ste klubovima tijekom godina upravo vi pomagali oko nekih igrača. Zapravo ste postali menadžer. Da, menadžer bez kakve zarade. Ne, a bilo je, bude igrača koji ono zna da su otišli iz nekog kluba, da traže klub, meni se obrate, onda ja sam praktički neki posrednik, jer ti kako sam u kontaktu s tim nekim iz klubova ljudima, on zna da traži napadač, onda ja kažem taj ti je dobar napadač, onda on njega uzme kontakt, tako. Kontakte, bitno da se spojimo. Menadžer bez provizije za sada. Da. Možda od sutra to postane. Kako znam. Kako je općenito suradnja s klubovima? Evo, sigurno ima i kritika, ali i pohvala. Kako stojite s kritikama da krenemo s tim? Pa dobro, sigurno ima kritika. Sigurno ima oni koji neku vašu objavu uvijek. A normalno, uvijek kad bilo šta da radiš, uvijek tako ima onih šta
šta nešto, s nečim se ne slažu, šta neki šta. Ali mislim da je dobra većina tu prihvaća to i tako i klubovi. Sigurno 70 klubova s menom, ajmo reći, surađuje. Znači, on će mi javiti kad je neki igrač došao, nešto, neku vijest klubova. Ali isto tako ima klubova koji uopće ne vide... Nema interesa uopće. Nemaju nekog interesa, uopće ne shvaćaju te ni društvene mreže, niti internet, ništa, još su valjda koliko, da, koliko je zapravo to porazno za općenito jedan klub, evo sad nevezano za treću Hrvatsku nogometnu ligu skupina Jug? Pa je porazno, naravno što sad 2020. godina je završava. Neki klubovi u ligi nemaju ni običnu Facebook stranicu, znači ti na službenoj stranici neko ili od fana nekog da vodi, da stavlja rezultate, neke slike, to već drugu sliku stvara u klubu, a eto, ima klubova koji nemaju ni to. Kakva je suradnja ovo sa ovim trećoligaškim klubovima koje vi pratite baš? Pa je, jesu li svi tu za? Nisu svi, ono, mislim, nisu oni protiv, ali neki, ono što sam rekao, nemaju neki interes, niko iz tog kluba nema interes da se poveže sa mnom na ovaj ili na onaj način. Ali u globalu tu su, svi su klubove za suradnju. Čak, kako sam i rekao, najavi 23 i nešto tisuća pratitelja. Je. Je li porazno sa ove klubove koji imaju pa i 6-7 puta manje članova? Pa čak bi se usudio reći i ovi drugoligaški. Pa ja mislim da izuzev... Pa i prvoligaški ako... Da, moja stranica ima više fanova nego svi prvoligaši, klubovi izuzev četvorke, Hajduk, Dinamo, Rijeka, Osijek. Znači, uh-huh, od svih tih klubova i prve i druge lige i treće, znači ja imam više. Ovdje, da se gledatelji ipak malo bliže upoznaju, ne govorimo o onoj kupnji glasova koja je dalje moguća i na Facebooku. Mislim, ja nikad nisam išao prema tome da kupujem glasove jer nemam potrebe da nekog ja silim da prati neku ligu ako njemu nije do toga. Ili ako mi uđe oni strani kupljeni glasovi, ja nemam od njih ništa. Znači, nikad nisu glasovi kupljeni. Svako je ušao je na svoju volju. Zato, ali da bi ti ljudi ulazili, ti njima nešto moraš dati, znači neki sadržaj, zanimljivost. Nije bitno samo na stranici objaviti rezultat. Rezultat ti možeš danas, mm-hmm, vidjeti na raznim aplikacijama, u bilo di. Treba druge stvari stavljati. Vi ste zapravo jedini, pa mogu slobodno reći, neće se sigurno mnogi naljutiti, pokretač svega. Pa da, ima tu stvari stvarno šta pokrećemo, šta smo prvi napravili, evo, dokaz je u jednini. Ono, dokaz je, evo, i ovo što smo sad, kad je bilo zaustavljeno prvenstvo, ova pandemija koronavirusa što je zaustavila, pa smo imali izbor za najljepši stadion, pa klub, i onda na kraju sve je začinjeno sa onim za najljepši grb, to je stvarno bilo. Događaj. Što prevuče dodatne pratitelje. Da, ali evo i dosta strancu prate ovi, rećemo, jaki mediji, hrvatski portale, najjači, i često oni tu izvuču neke vijesti sa strance. Moram priznati da je meni dosta pomogne, pogotovo subotom za dnevnik kad ubacujemo vijesti iz trećoligaškog Juga. Pa je. I sigurnost i nekako i sve bude ažurno na način da doslovno nakon one 90. plus minute bude sve već vanka, svi rezultati, svi strijelci. Pa je, potrudi se to šta brže, a ne možeš ti to tek tako, ne završe sve utakmice isto, pa vidiću dvije tablice, ne možeš ti, trebaš ti vremena dok izvučeš tablicu ili je napraviš, staviš rezultate, ovdje utakmica završi 5 minuta, ali dobro, potrudim se biti ažuran koliko god mogu. Pričali smo baš kako to izgleda do subote, to jest nedjelje. Kako ova jedna subota izgleda? Ako je utakmica u 13 sati? A kako izgleda od ranog jutra? Ja tu stavim jednu, dvi, tri najave, neku zanimljivost. Eto, potrudi neke ono šale staviti, ali već u kopone ti moraš staviti zapisnike. Mislim, mora, ne mora, ali eto, kad se ljude navika, vole to pogled postave, onda idu od 1 sat, idu utakmice, uživo to pratiš, nema tu tako zaspiješ, onda kažu spavaš kad neki rezultat ne staviš, jer jednostavno teško je to nekad popratiti. Ima, bude 7-8 utakmica u isto vrijeme, ako ti gledaš neku utakmicu, ako se uživo odeš gledat, i teško je to, još neko s tobom sidi, pričate, gledaš utakmicu i sad još po mobitelu. Više ste na mobitelu nego što pratite ovu utakmicu. Da, i onda ako ti kasniš nekih minut, 2-5, to je već ono, ti kasniš, zašto tako, jer si i navika da si brz. Podigli ste tu letvicu, da, zaista visoko. Da.
Općenito, evo, stranica radi doslovno na način, vi sami radite, na način bez iti jedne kune. Da. Malo je sponzora, to jest nema uopće. Pa dobro, ne možeš očekivati sponzore na Facebook stranici, sad tu neke ono... Ali obzirom na ovaj broj, evo, skoro, uskoro nadamo se 25.000 ljudi. Pa je, interesa ima, ali sad glavni cilj je sad sljedeći nakon ovoga da se pokrene portal. Znači jedan portal... Vrijeme je za promjene, tako će. Da, vrijeme je, sad to izgleda kao politički neki onaj proglas, vrijeme je za promjene, ali stvarno vrijeme je da se pokrenemo malo i pokrenemo jedan portal koji će ne samo prati treću ligu, nego cjelokupni dalmatinski nogomet, županijske lige, treću ligu, drugoligaše, gdje mislim da će svi imati koristi. Ja se nadam da će to prepoznati sponzori, jer i klubovi imaju interesu da postoji jedan portal, medij, koji će sve njih... Mislite da će klubovi stati za toga? Pa mislim da hoće većina. Da je većina zainteresirana za... Da. Jer se da. Tu radi svakako i njihove promocije i općenito. Pa da, naravno, tu će biti njihova promocija. To će se onda još... I sad smo mi na većem nivou tog medijskog praćenja od ostalih trećih liga, a s tim portalom se još to više diglo i ja se nadam da će svi stati za toga. Kakav je odaziv sponzora? Jeste li već možda nekoga kontaktirali? Pa jesam u globalu, to svi pozitivno reagiraju i svi su spremni pomoći ovi koji sam do sad reagirao, koje sam do sad kontaktirao. Ovo je znači prvi put da ste javno rekli što je u cilju, to je za što je vrijeme. Da, da, to je prvi put, ima nekih 20-30 dana, stoji hashtag na stranici Vrime. Znači sad svi znaju što to znači. Da, da, sad ili nikad. To znači moramo do početka drugog dijela sezone, ja se nadam da će se igra, da neće ova korona utjecati na početak, da bi trebali pokrenuti portal. Da... Spomenuli ste da na portalu bila i treća liga, druga liga, međutim sad vodite i treću hrvatsku nogometnu ligu, Jug, kako se zove, stranica, drugu, ali i županijske lige. Da, da, prišao sam znači, malo... Znači, toliko imate i interesa i volje i želje da čak idete na županijske lige, Zadar, Dubrovnik, sve. Imam, da, zadao sam sebi tu još posla i neću reći muke, ali vidim da tu isto ima klubova i zanimljivosti i ljudi koji te klubove vole i to sve rade, tako da sam se uhvatio i toga, ali ja se nadam da će to još povećati, to praćenje županijske lige. Za sad je to uglavnom rezultati neki i pokoja zanimljivost, ali... Ali vidimo i zanimljive video, čak i pogotke, vjerujem da vam šalju mnogi iz županijskih liga. Je, pa pošalju. One, rekao sam vam, većina ljudi prepoznala značaj stranice i, kako ću reći, jačinu, da je to jedan medij koji više će ljudi vidjeti kod mene nego na njihovim stranicama koji ima te Facebook stranice, da će više ljudi vidjeti kod mene i onda da šalju, tako, to je jedna vrsta promocije za klubove i za te igrače. Još ste više privukli ljudi na stranicu, da, sve skupa. Da. Zanimljivo, evo, drago mi je što ste prvenstveno izabrali Dubrovačku televiziju za to objaviti, ali općenito se javno pojaviti. Pa da, eto, prvi put je ovaj... prvo predstavljanje, ovako valjda će ispast dobro. Pa vjerujem da hoće, svakako ima mali milijun razloga za to. Što se tiče općenito nogometa, kako vi gledate na ovo stanje u trećoligašnim klubovima? Obzirom da pratite doslovno sve. Kako mislite stanje zbog koronavirusa ili općenito? Ne, općenito. Pa trećoligaši klubovi, ja se divim ovim klubovima tipa Zagora, evo sa Croatia i drugo, ali to su i Neretvanac, to su klubovi gdje stvarno ima jedno stvarno misto, to misto, dakle su oni straste s klubom, živi za klub, diše i par ljudi, u svakom klubu imaš te par ljudi što guraju te klubove, sve padne na leđa, 2-3 čovjeka i stvarno divim se tome, ali nadam se da ova situacija s koronom neće utjecati na njihove financije, jer vidim da općine i gradovi smanjuju i iznose i to. Tako je, nažalost, u Dubrovniku, evo kad smo već i u našem gradu, malo i u našem gradu, našem nogometu, situacija je nekako na ljestvici od 1 do 5, 2. Da, 2, ja sam, baš sam Goška i uoči sezone, jedinog falija što sam ga najavio za favorite, za 5-6 pozicija prvih, ali evo on su dole pri dnu, borit će se za, po svemu sudeći, za opstanak. A vjerovatno je razlog tu, taj financije možda,
grad Dubrovnik možda je smanjio davanja klubu i to se sve osjeti na, i na plaćama, na igrama igrača, na pojačanjima. Vjerojatno je problem neki u Bošku. Mislite da je možda neke jače naravi nego financija? Nisu, vjerujem da mnogi igrači igraju čak i za nešto manje novca nego što bi trebali zapravo. Pa igraju, ali ako grad smanji davanja, ako su plaća nije redovna, to igrači osjete. Odrazi se tekako na igrama. Pa da, ja u to sad te financije, to ne ulazim s klubovima, ne možeš ti sad pitati igrača jesi dobija plaću, nisi li, ne želim se baviti s time, niti želim sad pisati te stvari, evo ovaj nije dobija plaću, ovi nisu isplatili, to samo eto tako nagađam, znam da iz medija saznajem da Dubrovnik, ono nešto, gradonačelnik je vaš pričao o proračunu, da će biti problema. Pa trebao biti već davnih dana stadion, pa evo. Imamo tek stolice na stadionu ovako. Dobro, stadion, ja znam kad ono stavi na one isječke arhivske i Slobodne Dalmacije, onda našao sam neki članak tamo sredina 80. Isto je bilo ono obećanje stadion do tada i tada. A evo 2020, znači nekih 30 nešto godina, pa još ništa od stadiona. Nadamo se da će biti bolje, evo. Valjda. Mi ćemo svakako nastaviti s razgovorom. Evo, poštovani gledatelji, ostanite s nama. Idemo na prvi blok reklama, potom smo natrag u studiju s novim gostom. Stiže nam direktor nogometnog kluba Jadran Luka Ploč. Evo, nakon malog odmora, ponovno smo natrag u studiju, pojačani, mogu slobodno tako reći, u nogometnom smislu. Osim voditelja Facebook stranice 3. Hrvatske nogometne lige Skupina Jug, s nama je ovdje i direktor nogometnog kluba Jadran Luka Ploče, gospodin Petrite Pero Dulaj. Dobra vam večer. Dobra večer, pozdrav vama i vašim gledateljima. Evo, kao što sam i vašeg kolegu pitao, nije bilo teško doći iz Ploča u Dubrovnik, pa iz Ploča, u sportskoj emisiji? Dubrovnik nije sat i pol vremena, znate sami to. Pa i što se tiče kluba nogometa, općenito može se uvijek. Da, i drago mi je stvarno što ste nas pozvali. I evo, odmah smo se stavili na raspolaganje. Tako, obje ručke prihvatili i pozivili općenito. Evo, bili smo čak i nedavno u Pločama i snimili dosta toga zanimljivoga i popričali sa ljudima u klubu, ali moram istaknuti, osim vaše funkcije u klubu, općenito delegat u Skupštini Hrvatskog nogometnog saveza ispred naše županije, član izvršnog odbora u Županijskom nogometnom savezu. Da, evo, stvarno, mlad, rekli bi kad me ljudi vide, mlad čovjeka već takve neke funkcije, mislim, evo, drago mi, ja sam počašćen što sam u skupštini HNS-a i što sam član izvršnog odbora naše Županijskog nogometnog saveza. Naravno, najveća čast mi je što sam u rukovodstvu našeg kluba u Pločama i tako. Nogometni klub Jadran Luka Ploče prvi je, odnosno jesenski je prvak 3. Hrvatske nogometne lige i upravo je to nastavak teme ove emisije. Da, evo, stvarno, što reći, sretni smo, počašćeni i izuzetno velik uspjeh. Nakon skoro 20 desetljeća smo jesenski prvaci. Jedan put nam je to uspjelo, evo sada drugi put, ali zaslužili smo. Možemo li reći da niste očekivali? Pa ne bih rekao, gledajte, nadali se jesmo, ali sad da smo bili samouvjereni toliko da smo mogli prije prvenstva reći bit ćemo prvi, nije to mogao nitko kazati, to ne možeš ni u jednoj ligi reći, a kamoli u jakoj ligi kao što je 3. HNL Jug. Međutim, potajno smo se nadali i evo, na kraju smo ispravno razmišljali. Ivica, da vas pitam, evo, na kojem je mjestu Jadran bio uoči sezone po vašim nekakvim parametrima? Pa reka sam ja sam na Jadrana i još par klubova stavio u favorite, sad nisu tu velike razlike. Moga Jadran jednu utakmicu izgubiti, kiksati ili šta već i nekoga pristići. Biće tu borba drugi dio, ali ja sam rekao sam van Jadrana i Hrvace, Zagoru, Zmaj stavlja u favorite i Goška. Eto, falio sam za Goška, ovih sam 4-5 klubova pogodio, a sad nisam ja mogao reći kao što je on rekao da će Jadran biti prvi ili treći, ali tu su, oni imaju stvarno dobru ekipu.
ne možemo se mi sad ni kladati da će oni biti prvaci na kraju, ali su sigurno u 2-3 favorita već sada. Jasno. Evo, vjerujem da nas mnogi ljubitelji nogometa večeras gledaju, pogotovo iz Ploča, ali i diljem Dalmacije. Za one ipak koji su prvi put pred mladim ekranima i koji gledaju emisiju, o kakvoj je zapravo momčadi riječ? Jesu li tu svi mladi vaši igrači iz omladinskog pogona ili ipak imate dosta pojačanja? Gledajte, glavni dio ekipe čine naši igrači ponikli u našem klubu, u Pločama znači. Na onim pozicijama gdje smo bili deficitarni, morali smo dovesti pokoje pojačanje. Uglavnom su to klubovi iz naše obližnje Hercegovine, gdje imamo nekakvu suradnju, recimo sa Zrinskim iz Mostara, višestrukim prvakom BiH, i to bi volio istaknuti. Stvarno njihov predsjednik Danko Šulenet od Alfa i Omega nas stalno uskoči sa bilo kakvom pomoći. Evo sad nam je uskočio sa ljudima svojim i kad smo radili na terenu, na glavnom igralištu. Tako i sa igračkim kadrom. Ove godine nam je ustupio mladog stopera Ivora Krešća i tako. Popunjavamo se uglavnom iz obližnje Hercegovine, ali iz klubova, naravno tu iz Dalmacije, Splita i tako. To bi rekao da je naša ekipa spoj mladosti i iskustva, i sigurno mogu reći da se tu radi o jednoj karakternoj ekipi i stvarno su to svi momci redom dobri, i kad mi u klubu tražimo neko pojačanje, uvijek se vodimo time da igrač ne mora biti toliko dobar u nogometnom smislu koliko mora biti jak karakter i, ajmo reći, dobrih ljudskih osobina. Što se tiče nogometnog smisla, općenito, evo, za treću hrvatsku nogometnu ligu imate prvog topnika lige. Dijelimo prvo mjesto, ali... Da, Kalfić i Balduc cijel dijele to prvo mjesto najboljeg strijelca. Što reći, Abelu već je četvrtu sezonu s nama. Stvarno, ja ne mogu reći da sam mu predviđao. Je li značak da vas prekne da je htio odustati od nogometa? Istina. Prije godinu i pol dana došao mi je sa mišljom da ne želi više igrati nogomet. Međutim, evo, višestruko nagovaranje je uspjelo i evo nam Abela sada na pragu nekih prvoligaških klubova. Upravo sam to mogao i vidjeti u objavi na vašoj stranici. Dakle, vrlo izgledno da će možda pronaći novi angažman. Pa je. Već i znate koji se klubovi raspitivaju, sigurno. Je, pa to za Abela će to biti sigurno korak naprijed, veliki uspjeh, i ja mu želim sve najbolje, a za Jadran će to biti veliki gubitak, ali svjesni su da... Da igrači žele napredovati, i to je njima jedna priznanje ako on ode u nekih prvoligaški hrvatski ili u bosansku premijer ligu, ako ode, to je Jadran jedno priznanje i možda jedan magnet za drugog igrača privući, lakše će s tom pričom tako. Jer se već možda razmišlja na taj način da je već možda i pošao obzirom na velike upite? Pa gledajte, nije još on, ja komuniciram sa njim, on stoji sa dvije noge na zemlji, mm-hmm. On je mišljenja i stava da ukoliko on neće recimo negdje moći pokazati svoje sposobnosti, gdje neće biti u prvom planu, vjerojatno tamo neće ni otići, no sigurno je da se želi okušati u većem rangu, i mi kao klub normalno da nećemo tu braniti, nikad nismo ni branili nekome, a pogotovo njemu. A mogu slobodno reći, brane vas, to jest iza vaših su leđa nekako navijači. Ovim putem molio i našu režu da nam pusti kadrove nakon ove posljednje utakmice, da naši gledatelji također vide kako su vas zapravo dočekali nakon posljednje utakmice. Je, evo, ove sezone ponukani naravno tim dobrim rezultatima, opet se aktivirala naša navijačka skupina Telelule. Vjerojatno da nema ove situacije oko ove pandemije, više bi ih puno i bilo. Nažalost, ova situacija sa gledateljima nas je dovela u taj stadij da se moramo krpati nekako, gledati za ograde svaku utakmicu, i evo, tako su se i oni snalazili cijelu polusezonu. Svaka im čast, pogotovo nakon poraza u Ivan Begovini, gdje su opet pokazali odanost klubu i našim igračima, i stvarno svaka im čast i hvala. Malo je ovakvih navijača, ovako sigurno, u trećoj hrvatskoj nogometnoj ligi.
Pa je, ali ima još neki klubovi, imaju tako vjerne navijače, to je jedno od obilježja treće lige, što stvarno ti navijači, oni su vjerni, nije to sad neka količina navijača kao Torcida ili neko, ali ima... Ipak znači kako 15-ak ljudi u centru grada dočeka jesenske prvake. Da, je, ali bilo bi to i više čak da bili smo svjedoci na moje stranici slika iz Sinja, lani iz Mijavaca, možda prije 2-3 godine, to bude, može evo, Jadran bi sigurno da nije ove situacije imao, u ovakvoj situaciji svaku utakmicu 500, 600, 800 ljudi, možda neki derbi bi došlo i 1000 ljudi, tako to su velike brojke za treću ligu i za manje ovako gradove. Jasno, svakako ćemo nešto kasnije o tome. Evo sad bi molio našu režiju da nam pusti izjave predsjednika, člana uprave, ali jednog od, pa mogu slobodno reći, čovjeka koji je u klubu od svog rođenja. Da, to mislim, bili smo u Pločama, evo, pogledajte zajedno s nama što smo zabilježili. Pa, uglavnom sada nas prepravljaju osjećaj ono, sreća i ponosa. Sve sami skupo prethodni su rekli da mi i nismo krenuli u prvenstvo s nekim točnim ciljem da moramo biti prvi. Međutim, ostali smo iz unutarnjih rezervi da smo već godinama stabilan klub i mi svojim igračima nismo mogli šta ponditi nego reći i krećemo ovu sezonu pokušati napast vrh, što su dečki da sada uspjeli, to na pola smo puta, tako da smo zadovoljni, tako da nas to je ujedno i obaveza i odgovornost za proljetni dio prvenstva. Smatram da imamo te još unutarnjih rezervi. Vidjet ćemo što će biti sa cijelom prvom ekipom, da napadnemo to prvo mjesto do kraja, da ostanemo prvaci, iako kažem vam, naš neki dugoročni ciljevi nisu, da druga liga. Kako je stanje s omladinskim pogonom? Koliko je trenutačno djece u klubu? Gledajte, postoje vam dvije brojke, uvijek su, to su oni koji su proučeni kroz komet, kroz regularni sustav informatički kroz Gronom Savaza, to je nekih registrani 163 djece, međutim mi brojčano s članovima kluba brojimo u udruzi 200 članova. To vam znači, ako je nas tu 10 u upravi, 2-3 člana osoblja, sve su vam ostalo treneri i igrači. Znači mi imamo preko 180 djece, zato što imamo male te vrtićane, te male grupe s kojima smo počeli puno ranije raditi. Zadnje je rađen jedan takozvani remake glavnog igrišta koji je preparano da posjeća nova dodatak trave, gnjojivo, bačen je kvarcni pijesak, stabilnost tog terena, čepiranje, znači prozračenje. I on svoju te rezultate očekivamo na proljeće tog travnjaka koji je bio dosta u dobrom stanju i na kraju jer mi imamo dva terena tako da možemo uvijek čuvati glavni travnjak. To vraća nas sve datumom do neke 2000. Klubu je počeo, taj plan je bio s početkom 17. kad smo krenuli u građevinski dio izgradnje terena. Malo je duže to trajalo zbog prikupljanja tih financijskih sredstava. Pa sigurno je jedan veliki uspjeh za ovako mali grad, ali neću reći da mi to nismo očekivali jer znamo kakav kolektiv imamo i na terenu i van terena. Znači svi ljudi od uprave, od naših prijatelja, kluba, sponzora, stvarno svi smo ono zdušno ove godine odlučili. Vamo napraviti nešto, evo, isplatilo se. A šta reći za navijače naše, mislim da su po meni definitivno najbolji u trećoj ligi, ne samo na domaćim utakmicama, nego sve veći i veći broj ide i na gostovanja, a da ne govorim da primjerom stvarno pokazuju da su, zašto imamo takav uspjeh. Sigurno da imate velike upite i za najboljeg strijelca lige, također vašeg kluba. Kako je tu stanje? Može li ipak ostati ovdje? Da, upitni su na dnevnoj bazi i stvarno mi se nadamo da će on ostati s nama, odnosno da ćemo sve od sebe da ostane tu. Na ove rezultate Jadrana gledamo zato što imamo jednu kompletnu ekipu koja je na svakom mjestu svoje zadatke obavlja. I mislim da smo, nadali smo se da mogli biti prvi, ali eto, s obzirom da smo osvojili to prvo mjesto, drago nam je, a pogotovo meni koji sam tu stalno i tako želim uspjeh veliki da završe na prvom mjestu. I napredujemo u svakom pogledu, evo vidite taj novi teren, trava i to,
gdje su djeca dobila veliki potencijal za baviti se nogometom. Najviše usjećalo će me ostati moje, ono što sam ja igrao u Jadranu, a najveća mi je radost u me klubu što su ljudi dobri u upravi Jadrana koji razumijevaju sve ljude i druge. Koji druge ljude razumijevaju što su stvorili ovo i napreduju i želi im uspjeh do daljnjega. Evo, dragi gledatelji, mogli smo zajedno poslušati izjave i predsjednika i člana uprave, ali možemo slobodno reći, Petrić, evo, ikone kluba, legende kluba. A je, evo. Vratara, sve ne znam, evo, zaboravit ću. Baš ikona kluba, on je tu svaki dan, doslovno svaki dan. Ako on ne dođe jedan dan dole na igralište, onda je to, postavlja se što pitanje se što se dogodilo. Da. Vratar, dugogodišnji, poslije isto stalno je sa ekipom, bez obzira ko je u upravi, ko je trener, ko je od igrača. Evo, svako gostovanje ide, ni ova korona ga nije toliko poremetila i stvarno šta reći tome nego svaka čast. Rekao je doslovno da je od jutra do mraka na stadionu, da tu boravi po cijeli dan. Ali evo, mogli smo čuti ovim izjavama da stvarno ulažete u budućnost. Evo, nedavno čak i u glavni travnjak, a prvenstveno za djecu što se tiče onog terena s umjetnom travom. Jesmo, ja bi se osvrnuo najviše na teren s umjetnom travom. Rekao sam već, to je naš najveći infrastrukturni projekt unazad 20 i više godina. I stvarno smo dobili puno sa tim terenom. Mi smo napravili prvi u županiji taj travnjak standardnih dimenzija za odigravanje nogometnih utakmica. I stvarno smo sretni što možemo toj djeci pružiti bolje uvjete. Dalje ćemo krenuti u obnavljanje slačionica, što je također još jedan korak dalje. I evo, kako nam budu financijska sredstva to dozvoljavala, naši sponzori, prvenstveno grad Ploče, Luka Ploče, ATT Ploče i Hrvatski nogometni savez koji nas podupire, kako nam budu pomagali, tako ćemo i mi dalje i bolje infrastrukturno rasti i slično. Ivica, evo, što se tiče baš mladih i ulaganja u budućnost, to je zapravo neophodno za razvitak kluba. Pa je, naravno, mladi su osnov svega i svaki klub koji ima više mladih u sastavu sigurno da mu je lakše i financijski i na sve druge načine, ali teško je u nekim sredinama te mlade i razvijati, ako tipa neko selo manje, tipa mjesto manje Unešić, Ivanbegovina, ne znam, Hrvace, ne možeš ti tu ni naći puno dice kad je situacija takva kakva je, pa onda neki klubovi tu u tome pate, nemaju. Oni u cijelom istu možda ne mogu naći 50 dice i sad koliko njih, pola ih, nek su pola muški, kod tih pola koliko njih zainteresira nogomet. Znači ti imaš 5, 6, 7, 10 dice u pojedinom godištu i sad ti nađi tu igrača. Općenito, obzirom kako pratite drugu nogometnu ligu, kakav rad u tim ostalim klubovima? U drugoj ligi baš. Pa dobro, druga liga je ipak jedna razina više od treće. Tu. Ali je manje praćena sigurno i... Pa, sigurno. Manje je praćena i kod na moje stranci i kod nas, ali koliko primjećujem, manje je praćena i ovako općenito. Ne znam, tu neku medijsko praćenje nema na razini države. Bi trebala imati nešta. HNTV prinosi neke utakmice, ali ne vidim tu neki odaziv i ja mislim isto publike, ali mogla bi biti malo više praćena kroz medije, ove pisane i portale, ali ja mislim da je više treća praćena. Što se tiče praćenja. Slažete se baš tim? Jesam sigurno. Pogotovo prvenstveno radi njega i njegove stranice, a i ovako dosta tih klubova isto vidim da više ulažu u taj medijski prostor. Od drugoligaša, koji su profesionalna liga, ajmo reći druga liga je profesionalna, no evo, nekako imamo dojam tim manjim sredinama koje da je više stalo za svoju promociju. Da. I niži rang ovdje, što ste baš rekli, sve skupa nekako privuče ljude.
i manje sredine i sve. Pa je, ali evo i od drugoligaša moram pohvaliti Croatiju i Zmijavaca. Oni su stvarno to na jednom se nivou i igre i kako ti ljudi žive za taj klub i stvarno su ga digli na jednu razinu, reka bi maksimalno što mogu izvući od jednog mista kao što su Zmijavci. Tako da i ima i svjetlih primjera i u drugoj ligi. Da. Jasno. A koje su nam ambicije Jadran, Luka, Ploče za dalje? Pa gledajte, mi ćemo sigurno na sportskom polju ćemo se boriti da završimo prvi, to 100%, a i borit ćemo se da infrastrukturno napravimo još nekakve poduhvate da pokušamo izboriti tu drugu ligu i za zelenim stolom, a što će biti vidit ćemo to kako bude vrijeme odmicalo. Mi ćemo uglavnom nastojati da ispunimo sve uvjete, pa ćemo vidjeti. Nadamo se nastavku treće nogometne lige Jug. Međutim, razmišljate li već unaprijed možda o nekim pojačanjima, promjeni momčadi, što sad pa sigurno, za dalje? Sigurno i to, evo, već sam u kontaktu s trenerom, danas smo se već sastali, a sezona praktički nije ni završila. I dosta smo pričali o tom igračkom kadru, pa ćemo vidjeti ako nam nešto slučajno ode, morat ćemo to nadomjestiti, a i svakako gledamo nekim mlađim igračima osnažiti momčada i vidjeli smo da u našim mlađim uzrastima ima potencijala za buduće nogometaše i seniore. Tko je najviše iskorak napravio ovo što se tiče seniorske momčadi? Tko je najviše dobio priliku od najmlađih? U našem klubu najviše su dobili priliku možda mladi juniori od tih najmlađih igrača. Mali Antunović, Lovrić, Duješ Dejičak, to su svi izdanci naše škole, djeca kluba i pomalo ju uvodimo u igru, pa ćemo vidjeti što vrijeme bude odmicalo, dobivat će sigurno veće šanse. Junior su nam znači prvi također u županiji, kadeti su nam prvi u drugoj dalmatinskoj nogometnoj ligi i evo, mislim da Jadrana čeka svjetla budućnost što se tiče svoga bazena u igračkom smislu. Evo, vjerujemo da će se nastaviti prema tome nekako i dalje. Što se tiče, evo, sad smo baš komentirali dok smo slušali zajedno izjave sinergije navijača koji su tu od početaka, doslovno. Neki klubovi čak i prenose utakmice uživo, čak i županijska nogometna liga, neki klubovi. Što se događa s ovim ostalima koji više nemaju doticaj s navijačima? Imaju, ali naravno u smanjenoj mjeri čak i 90%. Dobro, sad su, kad je takva situacija da gledatelji ne mogu na tribine, neki su gledatelji pojačali. Ovi klubovi su pojačali to prijenos utakmica i to je stvarno prava stvar da pogledaš utakmicu i za svoje navijače, a neki klubovi o tome ne razmišljaju ni kad je situacija normalna, ni sad kad ja imam reći nenormalna, ali eto novo normalno kako oni zovu. Očito nemaju interes da tu ipak tog snimatelja treba ili platiti ili nekoga zadužiti da snima, a nekima taj trošak se ne čini da bi oni... Mislite li da je HNS možda mogao napraviti nešto po tom pitanju? Ne znam što da HNS tu radi. Utakmice se onako službeno snimaju za potrebe HNS-a, a ovo drugo... Općenito da, ali ovako u ovoj situaciji. Ne znam, to je sve na klubovima. Koliko je klubu stalo do navijača, on će te možda prijenose i osigurati. Sad neko nema financije, zato neko neće. Sve to stvar pojedinačna klubova. Evo, vaše mišljenje baš. Pa gledajte, postoji sigurno prostor za nešto možda više, međutim, opet i HNS ne može sad svugdje uskakati, malo je to sve nekako teško jedno s drugim uskladiti, razumijete. Prvo bi tu trebali inicijatori biti klubovi, a onda tek nadogradnja. Znači u svakom projektu bi... Nameću se dodatni troškovi i sve... U svakom projektu bi inicijatori trebali biti klubovi, a onda dalje nadograđivati sa, recimo, Hrvatskim nogometnim savezom, onda lokalnim sredinama i tako dalje. Kako ste se vi pronašli u ovoj situaciji? Pa evo, mislim da možemo i mi bolje što se toga tiče. Svakako, no evo, vidit ćemo kako će sve to ići. Sad navijači samo na Facebook i samo na vašu stranicu. Pa da, ne znam, samo bi li se moglo službene kamere što snimaju, bi li se one mogle
direkt spojiti na neki stream da prinose, sad te neke tehničke detalje ne znam, pa da se, što se kaže, jednim udarcem ubiju dvije muhe. I svi zadovoljni. Da, jes, navijači gledaju, a snimka ostaje kako i treba u HNS-u. Jasno. Kako je općenito ovo, stavio se ovdje dosta toga, možemo sigurno i više emisija nego samo u jednu trajanju od 55 minuta. Kako je zapravo kvaliteta ove treće nogometne lige JUP? Pa uz moje neko skromno mišljenje, ja mislim da je naša liga najneizvjesnija, a i među kvalitetnijima od svih trećih liga u Hrvatskoj. Ima tu dosta dobrih igrača i evo, vi kad vidite neke klubove, to ima igrača koji su igrali drugu ligu, čak i prvu ligu, i kvaliteta je dosta dobra. I sve to čini tu cijelu ligu neizvjesnom, jer vi imate situaciju da u svakom trenutku 6-7 klubova može iskočiti u borbu za prvo mjesto, na primjer. Tako da, moje mišljenje je da je dosta kvalitetno. Sve je otvoreno, svakako nastavit ćemo razgovor u istom tonu, a vi, poštovani gledatelji, ostanite s nama, idemo na drugi reklamni blok, ubrzo se vraćamo. Evo nas natrag u studiju Dubrovačke televizije, sportska emisija Time Out, tema je nogomet, treća hrvatska nogometna liga, skupina Jug. Nastavljamo u istom ritmu, evo Ivica, osnivač i urednik Facebook stranice treće hrvatske nogometne lige Jug. Općenito, evo da se vratimo malo na kvalitetu. Gledanost je sigurno veća nego one druge lige, to smo zaključili, evo složili se svi. Je, a kvaliteta? Pa kvaliteta je zadovoljavajuća, mislim, više liga je izjednačena i zanimljiva nego što je kvalitetna, ali ne možemo se potužiti na kvalitetu. Ja mislim da je naša liga kvalitetnija i od istoka i od zapada, tu i negdje sa središte, znači govorim stvarno, ta liga, zagrebačka treća liga, isto kvalitetna. Kako je suđenje? Evo obzirom, vi pratite doslovno sve. Pa suđenje čak nije toliko ni loše koliko je znalo biti. Imam nekoliko mladih neiskusnih sudaca koji rade neke greške, ja mislim više nenamjerno, od neke treme i toga, ali imam stvarno dobrih par sudaca koji su već tu godinama i ja mislim ove sezone stvarno dobro osudili. Sada ne spominjem imena jer se mogu neki naljuti što njih nisam spomenuo, ali ja nisam vidio da je bilo nekih velikih grešaka. Pogrešaka, da. Kako vi gledate, obzirom na ovih koliko 16 utakmica odigranih? Dosta je dobro suđenje, dosta bolje nego prije, recimo, 10, 15, 20 godina, to sigurno. Međutim, morate biti svjesni da danas je tehnologija uznapredovala toliko da se svaka greška vidi odmah nakon što utakmica završi. Tako da, možda je to razlog radi nekih povika ili tako nešto. Međutim, ja bih istaknuo da vjerojatno u 90% slučajeva nema nikakve namjere, nego je to više plod neiskustva ili brzopletih odluka i tako nešto. Kako gledate na VAR odluke, prekid utakmice, ne znam, pregled snimki i ostalo? Iskreno, meni to ubija draž nogomet. Koliko je dobro, toliko je loše. Nikad neću zaboraviti onu utakmicu, mislim da je bilo Tottenham, Manchester City, Liga prvaka. Manchester City zabija gol u 90 i nekoj minuti za prolazak dalje, erupcija oduševljenja, erupcija tih emocija i na kraju dođe VAR, poništi taj gol i erupcija ide vamo na drugu stranu. U sekundi doslovno. Tako da, iskreno, draž mi malo, po mom mišljenju, opada, međutim, što je tu je? Rukovodeći valjda bolje znaju. Vjerujem da se vi slažete s gostom, također, koliko je dobro, toliko je loše s ove strane. Ma da, ja općenito te strane utakmice ne gledam HNL, Hajduk i ovo treću ligu, ali gledajući Hajduk isto vidim ponekad te odluke i živciraju za ustavljanja igre, pa držim... Koliko to utječe psihički na igrače, općenito na sve ostale. Da, previše se to može zaustavljam u igra i te provjere, pogotovo. Ajde, dobro, kad je neka ono krucijalna situacija, penal, pa ide gledat na ekran, pa presudi kako je, ali ove neke sitnice, previše se tu staje igrači, staju, on provjerava i sad i ne znam da je potrebno baš toliko puno vremena da te neke provjere sitnice neko zaleđe, pa zaleđe vidiš u sekundi je, nije i govoriš mu nije zaleđe, igramo dalje, nego on staje na centru, drži prs na uvu i... I onda još ide naknadno gledat, provjeravati sve ostalo. Tako da, to mi je nekako dodatno usporilo igru i
i uzela neku draž. Jel se izgubio celokupni smisao? A nije se toliko izgubio smisao kako ta neka draž, ta nema neka tog stese utakmice sićan kad su dali gol, to je bila oduševljenje. I onda jedan put to sve kontra pribaciva se. Ne znam, meni je to, nije mi baš neko idealno rješenje. Možda je bolje rješenje ona gol tehnologija što je bila u, ne znam, ima još u Engleskoj ligi, kako to ne pratim. Znači, gol ta tehnologija i možda nekako da se ta zaleđa riješe, jer glavni sudac ne može zaleđe vidjeti, pomoćni nekad isto krivo procijeni, ali ovo drugo, kazneni udarac do sud, ja ne znam, tu sudac svaku tu situaciju mora vidjeti kazneni udarac svaki, ako dobro se postavi sve, ne vidim da zašto mu tu treba VAR. Jasno. Evo doslovno mi iz režije javljaju 90 sekundi do kraja emisije. Da vas još pitam na kraju, u kratkim crtama, hrvatska nogometna reprezentacija, nova generacija stiže? Nova generacija stiže i sigurno da treba izborniku vremena da to malo i posloži. Vidjeli smo sad u ovoj Ligi nacija da je tu prošlo dosta igrača novih. Neće biti lako, no mislim da ima naša reprezentacija potencijal i na Europskom prvenstvu, da će dobro odraditi, jer mi smo uvijek takvi da kad je najteže, tako smo najbolji. Pa ćemo kratko je ovo, doslovno 30 sekundi. Pa, imamo li neku budućnost? Pa naravno da imamo, hrvatska reprezentacija, nogometa je najveći brend u svijetu i tako da nema tu straha. Ja mislim da ćemo i dobar rezultat imati na Euro, samo druga je stvar što su naše sad ambicije naših ovih svak 4 milijuna Hrvata, da ćemo mi biti europski prvaci i ako ispadneš u četvrtfinalu, to je neuspjeh. Da nismo ništa. Tako da, mislim. Gospodo, hvala vam lijepo na gostovanju. Samo sekundu, može? Može, evo. Evo, pokloni. Hvala vam lijepo. Hvala lijepo još jednom što ste došli u studiju Dubrovačke televizije. Hvala i vama. Hvala vama na pozivu. Poštovani gledatelji, evo stigli smo do kraja još jedne sportske emisije Time Out. Kao što ste sigurno pročitali na našim stranicama, na stranici Dubrovački portal, promijenio se izbornik hrvatske fudbal reprezentacije kojeg se nedavno gostio u studiju. Sada je to Marinko Mavrović. Pokušat ćemo njega dovesti u studio. Do idućeg ponedjeljka. Lijepi pozdrav.